Rovinj je drugu godinu za redom dostigao 4 milijunto turističko noćenje. Impresivan rezultat je turistička zajednica grada jučer proslavila sa građanima te brojnim predstavnicima javnog života na glavnom gradskom trgu. Proslavi, koja je ujedno održana i povodom ovogodišnje pobjede titule Turistička destinacija godine na danima hrvatskog turizma u Osijeku, pridružili su se i predstavnici grada na čelu sa gradonačelnikom Markom Palijagom, predsjednikom gradskog vijeća Valerijem Drandićem, dogradonačelnikom Marino Budičinom, vijećnicima te drugim uzvanicima i građanima. U suradnji sa strukovnom školom Eugena Kumičića i udrugom Agro Rovinj, turistička zajednica počastila je prisutne građane i goste Rovinje slasticama, istarskim pršutom i sirom uz kušanje kvalitetnih rovinjskih vina i prigodan zabavni program tijekom kojeg je nastupio duo Terzić. Noćas smo prešli 4 milijuna noćenja i to je druga godina za redom. Evo, tako da nadam se da ćemo druge godine biti još bolji. I ovo čestitam i svim našim građanima, sugrađanima i svima onima koji doprinose ovom turističkom razvoju našeg grada. Koji je ključ uspjeha Rovinja? Ne znam točno definirati, ali mislim da je najbitnije što svi naši sugrađani grad žive za turizam. Najbrojniji rovinjski gosti i ove su godine bili Nijemci, na koje se odnosi oko 32% turističkog prometa. Slijede Austrijanci, Talijani i Nizozemci. Ove su godine posebno iznenadili Slovenci, koji su u dolascima zabilježili plus od 10% u odnosu na lani, te Britanci, kod kojih taj postotak iznosi 5%. Najznačajnija novost u turističkoj ponudi Rovinja u odnosu na prethodne godine je dakako bilo otvorenje Grand Hotela Park.